poštovane obitelji poginulih, nestalih i umrlih hrvatskih branitelja, cijenjeni uzvanici, dragi hrvatski branitelji, dobrodošli na središnju svečanost obilježavanja vojno-redarstvene operacije Medački džep. Molimo vas, obratite pozornost na helikopter iz kojega će skočiti narednik Ivan Petrušić, pripadnik zapovjedništva specijalnih snaga. Iskočio je. Evo, dragi gledateljice i gledatelji, čuli ste. Čelom na, čelom! Vježbavni korakom, stup, pan!